Okej, evo krenuli smo na jedno malo putovanje, znači idemo ponovo u Gornje Sokolovo da posjetimo onu baku Zoru, da odnesemo neke poklone koje smo kao društvo skupili i ja ovdje imam jednu malu sa mnom delegaciju, tu je Andreja, tu je iza Helena. Nemoj mene snimati. Neću tebi snimati. I malo ćemo vidjeti baku i onda ćemo malo napraviti jedan krug gore ako nam vrijeme bude ok. Boga mi ima ići autom. To nečih kola, mislim da su došli ovoj kući gore. Ne njoj. Evo vidiš, ovdje ova kuća fino sređena, a ovo je njena kuća ovdje. Evo nas, ponovo u selu Gornje Sokolovo. Ovaj put smo sa malom ekipom, lagano, Andreja i Helena. Sad smo bili kod bake Zore, odnijeli neke poklone koje sam skupio sa drugarima zajedno. Hvala im svima koji su utjecali u tome. Draganu, Darku, Aci i mi također. I evo sad smo krenuli. Vidimo da li možemo dobaciti do Donjeg Sokolova. Kako cure budu raspoložene, vidjet ćemo. Lenka, je li prva? Tako, nemoj se umarati. A je li prednji na malom? Prva? Je lakše? Da. Pa vidiš. Ajmo veća brzina. Još jedna veća. To. A? Lijepo, jel? Jes lijepo, da. Aha. Vidite kako lijepo, vidite kakav lijep izvor hladne vode, najhladnija koju sam probao. A ovo baš je lijepo. Malo ćemo gurati nazad s bicikla, ali nije dugo. Čuvajte se ovdje šunka. Nemoj toliko naglo kočiti. Kakav je ovo ovdje divan dio. Predivan. S ovim vidikovcem ovako. Ali ovaj put od ozgo idemo, pa je lakše. To, ajmo.
lijepo, čak. Lenka ganja gdje je glatkije. Nemoj jurit. Krenu uspori malo. Aj polako. Mogu ja? Nema se treba predstavljati. Evo nas, silazimo u Donje Sokolovo. Sad ćemo tu na jednu raskrsnicu i idemo lijevo. Bravo cure moje dragi. Lijevo, lijevo, lijevo. To je zgore. Pogledajte ovo. Ajmo, ajde, slobodno. Ajde, ajde. Okrić, okrić. Siđi tu ako, Bravo! Bravo za patike! Znam da je bilo vode da istresi. Sad skin čarapice. Dobro da imaš rezervne patike u autu, viš ako ti ipak dobro ispalo. A ti se me rugo. Stavi sada se suče. Hoću na more. Ova isto, ovo mi da. Idemo sada sa ovog izvora, prelijepo je, nigdje nikog nema. Ovakav lijep dan, subota, a pusto. Znači kao Bogom dan. Želim pucati.
Aha, idemo da s desne strane. Idemo. Ovamo s desne strane. A lijepo, osim ovako. A ne, neću. Ćao. Ajde. Čuvajte se koprive tu. A što ne pošlo crtu da se malo pomoći? Na biciklima. U kapiju koja je bila, znači, otvorena. Tako. Jel? Bukvalno ti puno lakše da. Sad sam udarila u nogu, ali ne smije plakat. Ajmo Linka, gas. Sve ostalo da me uzbi dosta dobro. Peta, šesta. Može. Molim? Sorry, ja ću. Tako. Živela. Hvala ti. Ja opet. I time se ova mala tura od 10 km završava. Prelijepo je bilo. Lijepo vrijeme, lijep dan, nije bilo kiše kako su neki najavljivali. Baš je lijepo. Cure prezadovoljne. Malo umorne. Ali ništa to nije. I baku Zoru smo baš obradovali. To nam je bio cilj. Bravo mala. Evo nas. Sad zvančemo agresiju je bilo super. Eto ga. Prelijepo.